Lipanj u Bukureštu nije lagan. Temperature su konstantno iznad 30, pa je prava sreća da je grad premrežen parkovima i debelim hladovinama. Za osvježenje ili barem privid istog mogu poslužiti i brojne fontane te čak 7 jezera. A 7 je i brežuljaka u rumunjskoj prijestolnici utemeljenoj u 15. stoljeću odlukom najpoznatijeg od svih knezova, vlada trećeg Cepeša, odnosno grofa Drakulu. Ali bez brige, dragi naši, nije ovo horor priča, već upoznavanje s metropolom čije ime u prijevodu znači radost. Tijekom 19. stoljeća presudan su pečat u vanjsku vizuru grada utisnuli upravo francuski arhitekti, stoga ne čudi nadimak Mali Pariz. Slijedilo je burno 20. stoljeće zaključeno na ulasku u 90. kada su proradili streljački vodovi. Tranzicija je počela, reći će Rumunji, u idejnom smislu povratak s one strane željezne zavjese. Demokracija se u Rumunjskoj porodila u mukama, ali Rumunji su ulaskom u novi mileni počeli hvatati korak i to se može prilično jasno vidjeti i golim okom. Bukurešt je specifičan, a žitelje grada odlikuje prije svega strpljenje. Neophodna vrlina za preživljavanje na vječno krcatim avenijama prijestolnice, odnosno u moru Dačija, koje su s pravom ponos uspješne rumunjske autoindustrije. Kada se već razbacujemo s informacijama, što kažete na informaciju da Bukurešt ima čak 4 ozbiljna nogometna stadiona? Ima ironije u tome da je Dinamov najlošiji, iako će i lokalni imenjak našeg prvaka 2025. useliti u svoj novi dom. Upravo gledate stadion Valentina Staneskoa. Rapid se, boga mi, lijepo počastio za svoj 100. rođendan. Mladi Vatreni će ovdje odraditi 180 minuta skupine B europskog prvenstva, a u minuloj sezoni rumunjske super lige ovdje je žario i palio također jedan bivši mladi hrvatski reprezentativac. Riječ je o 29-godišnjem Osječaninu Marku Duganđiću, jednom od nebrojenih naših nogometnih legionara diljem starog kontinenta. Imali smo tu privilegiju da nas je prvi topnik lige ugostio na stadionu i podijelio s nama svoja iskustva, kako nogometna, tako i životna. Što ćemo sa prometnim gužvama u Bukureštu? To je nešto što prvo upada u oči. Stvarno čovjek treba biti jako strpljiv. Je. Stvarno je kaos. Kaos je u određene sate, ako ne i uvijek, ali u određene sate nevjerovatno. Tako da pokušavam se što manje kretat. Našao sam si stan blizu stadiona i baze gdje treniramo. Tako da navika, stvar navike isto. Mislim da kogod je tu duže, da oni nemaju problema. Ja, ako sam duže od 10 minuta u gužvi, ja se počnem nervirati, živcirati, jer u Osijeku dođeš s jednog kraja na drugi kraj za 2 minute. Tako da, stvar navike, opet istrpljenja i nemam pojma, tako da je gužva, puno je ljudi, stvarno puno ljudi sa strane dolazi raditi sve, tako da šta je tu je. Tri su, ajmo reći, bitna kluba u ovom gradu, Steaua, Rapid i Dinamo. Koliko navijača ima Rapid, jel te prepoznaju sad na ulici, jel idu ono, fotografije, potpisi i slično? Je. Pa ne znam, pričao sam nedavno s nekim, rekli su da Dinamo ima najviše. Da, potom nekom, ali nevjerovatno. I Steaua, mislim da više na jugu ovoga Bukurešta, jer oni su u tom donjem dijelu, Rapid je tu gore. Na sjeveru, ja osobno, svi stvarno ljudi, ono, nevjerovatno. Bio sam se začudio ono par puta, prije nego što sam davao te sve golove, što sam postao, ajmo reći, prvi strijelac. Nevjerovatno, di god dođeš, svi te znaju, svi te pozdravljaju, slike, doslovno kao da igraš u, ne znam, u top klubovima Europi. Rapid je velik klub za Bukurešt, iznenadio sam se stvarno da može toliko imati navijača klub i što kažem, baš stadion je 13.000, bune se malo da je premal, jer stvarno ja mislim da bi 20-ak bilo puno svakog vikenda. Kakvi su generalno Rumunji? Što ih odlikuje? Uvijek vežemo neke ono neobične osobine za neki narod. Što bi rekao o Rumunjima? Pa dobro, ima svakakih, naravno. Bukurešt je velik grad, preko 3 i nešto miliona sa okolicom i sa svime, tako da ima svega koji kod nas, vjerovatno, ali mislim da su, ja kažem, baš slični nama. Možda zato se ja osjećam se dobro jer su topli, stvarno, ono, otvoreni su, karakterni isto. Ja mislim da stvarno onaj,
su vrlo slični, možda meni, možda ne svakom u Hrvatskoj, ali stvarno ja se dobro osjećam i super su me primili od prvog dana. Rapid je i u rumunjskim okvirima jedan od najvećih klubova, jel te malo zatekao njihov poziv i jesi li očekivao baš ovakvu sezonu? Pa dobro, ja sam imao u ČFR-u u Klužu, imao sam splet okolnosti koje se nisu baš potrefile i nakon tih priprema kad smo ispali iz Lige prvaka sam dobio poziv od Rapida i od trenera, zvao me i vlasnik kluba, tako da stvarno mi je to puno značilo. Prepoznao sam taj projekt koji su oni imali kao dobar niz klubova u Rumunjskoj, problema sa tim financijama i sa svime i krenuli su iz četvrte lige ponovo. Dobili su dobre investitore, prave stvarno dobar projekt sa novim stadionom i sa svime i stvarno sam sretan što sam izabrao ovu opciju i nadam se da će Rapid, ko što im je i cilj, vratiti se na stare staze i igrati Europu na ovom stadionu. Kakva je suradnja sa legendarnim Adrianom Mutom, to ti je trener, kako to funkcionira? Pa je, stvarno, evo, rekao sam puno puta, ono, od prvog dana, on me čak i zvao prije nego što sam trebao doći. Zvao me osobno, rekao mi je stvarno da vjeruje u mene, možda kad nije puno ljudi vjerovalo i stvarno od prvog dana imamo super odnos i što se tiče na terenu i van terena, puno mi savjeta daje, tako da stvarno super osoba, bio je veliki igrač, prošao je sve te stvari koje mi sad prolazimo i mislim da stvarno sam sretan što mi je on trener i što mogu puno naučiti od njega. Koliko pomaže što je Adrian Mutu bio napadač, sam si centarfor, koliko tu ima i savjeta nekih koji su kvalitetni, dobri od takve osobe? Pa pomaže, baš što sam rekao sad, ono, i van terena, on je bio malo živahan, da, ovaj, prošao je puno stvari, što kažem, i stvarno na terenu, ono što je bio napadač, i on je više bio krilo, desetka, napadač, uvijek igrao sa nekim visokim napadačem ko što sam ja, pa mi daje stvarno puno savjeta što se tog tiče i naravno svaki trening, svaku utakmicu probam naučiti nešto novo. Rumunjska liga možda nije baš često u fokusu naše javnosti, ali prvi dojmovi, ovo što vidimo, da se, ako ništa drugo, na stadionskoj infrastrukturi jako radi. Na prekrasnom smo stadionu Valentina Staneskua. Eto, baš nekako prigodno, Rapid će svoj 100. rođendan proslaviti na ovakvom zdanju. To je nešto prekrasno. Pa je, stvarno, ono, ljudi ne prate. Ja isto prije iz Osijeka kad sam dolazio u Botošani, nisam imao stvarno lijepo mišljenje o Rumunjskoj općenito, jer jednostavno kod nas je takva je kultura da naučiš jednostavno da su Rumunji takvi, onakvi, ali na kraju kad dođeš ovdje i kad vidiš stvarno koliko ulažu u taj nogomet, koliko ga vole, koliko stvarno iz godine u godinu oni rastu i mislim stvarno da, evo što si sam rekao, stadion i stvarno ono i navijači, puni su stadion i stvarno je lijepo za igrat ovdje i mislim da možda malo manjka respekta cijelom rumunjskom nogometu. Možda je to i zbog reprezentacije što nemaju neke posebne rezultate, ali stvarno mislim da je sve ukupno gledajući rumunjski nogomet stvarno dobar. Bilo je u prošloj sezoni dosta Hrvata u rumunjskoj ligi, pogotovo tu mislim na onu koloniju u Klužu koja je odradila sezonu. Koliko si s njima u kontaktu, vidite li se? Pa jesam u kontaktu, imamo zajedničku grupu. Sad malo smo se i razišli, svi, par ih je ostalo tamo, tako da bilo je super stvarno. Bilo nas je u jednom trenutku, ako se ne varam, 7 ili 8. Tako da bilo je dobro, kažem opet, nogomet je čudan i stvarno ti može donest čudnih stvari, ono da se osjećaš kao kod kuće, na primjer, a igraš u drugom klubu vani, tako da sve to dio nogometa i stvarno je super bilo. Ti si postigao 22 pogotka ukupno u prošloj sezoni. Dodjeljuju li Rumunji nekakvu posebnu nagradu, nešto kao zub grofa Drakule ili slično? Pa ne, mislim, jučer sam baš, imali smo prijateljsku utakmicu, pa su mi došli ovi super lige, rekli su mi da čekam taj trofej za naslov tog golgetera i
ne znam sad kako će izgledat, šta će biti, ali vidit ćemo. Dobit ću tu nagradu, da sad ne znam, u obliku kojem. Koliko ti ova sezona koju si sad prošao, ajmo reći, bila olakšanje, mentalno? Jer napadači žive od golova, svi sanjaju upravo ovakvu sezonu kako si imao. Ti si je dosanjao i dočekao u 29. godini. Misliš li da na tragu toga, dakle, sada relaksiran, dokazan, možeš biti još jači i opasniji u iduće sezone? Pa ja mislim da da, svakako. Ja mislim da napadačeva karijera se sastoji od takvih nekih sezona. Ti cijelu karijeru malte ne radiš za takvu neku sezonu da isplivaš. Mi nismo kvalitet Halanda ili nekog koji će zabiti 30 golova svaku sezonu ili 20. To je to onako dosta teško, to je drugi level, ja mislim. I za mene osobno stvarno je, što si rekao, olakšanje, može se reći, taj neki pritisak gdje pao, uvijek razmišljaš kako šta, ali mislim da stvarno ovdje u Rapidu sam ono, imam i najviše minuta od kad igram nogomet u jednoj sezoni, nemam ozljeda, sva sreća, stvarno se super osjećam i mislim da na godinu isto je cilj je ići na duplu cifru, pa ćemo vidjeti dokle ću dogurati. U moru tema morali smo se osvrnuti i na nastup naših mladih reprezentativaca, ali i na nogometni klub Osijek u kojem je Marko pekao zanat i prošao kompletnu nogometnu akademiju. Gledao sam i utakmicu, mislim da su, ne mogu reći, nezasluženo izgubili jer Ukrajinci su iskoristili svoje šanse, mi nismo, ali nadam se da će u ove dvije utakmice probat proći grupu. Ti si dijete nogometnog kluba Osijek, rođeni si Osječanin i sasvim sigurno, bez obzira gdje si, što si, što radiš, gledaš jednom okom, barem u nepokoreni grad. Selidba na Opus Arenu, mnogo toga lijepog se događa u Osijeku. Je, stvarno sam sretan. U drugu ruku, gradski vrt, imao sam priliku i dobio sam poziv, ali imali smo utakmicu, nisam uspio biti na zadnjem danu. Na oproštaju, jedna stvarno era se završava tamo, kreće nova, drago mi je stvarno zbog novog stadiona, zbog uvjeta koji će dečki imati tamo, cijela ta baza i sve što se gradi. Nadam se da će opet ostvariti dobre rezultate i naravno da pratim, ja sam od tamo, tako da sve najbolje želim. Moram pitati, ima li interesa nogometnog kluba Osijek, ima li kakvih poziva, kontakata, pa gdje si Marko, di si Dugi, što ima u Bukureštu? Pa trenutno nema. Osobno nemam pretjerane trenutno ciljeve za povratak u HNL. Vidit ćemo šta život nosi, ja sam stvarno prošao puno od toga i drugi put sam se isto vraćao u Osijek 2018. S trenerom Zekićem si radio? Da. I sa Skenderom isto, jedan dio. I tako da vidit ćemo. Kažem, nemam trenutne ciljeve za povratak, ali nikad ne reci nikad. Ono, to je nogomet i volio bi jednog dana naravno se vratiti u Osijek. I pa ćemo vidjeti šta nosi život.